ne mogu ulaziti u to. Ja bih samo podsjetio da smo mi imali već terorističkih takvih činova. Sjećate se ubojstva gospodina Pukanića. Isto tako, prije tog ubojstva dogodio se jedan pokušaj ubojstva, pa su i tada neki bili skeptični. Pa smo imali ovdje mladog Bezuka koji je skoro ubio policajca. Dakle, s takvim stvarima se ne treba šaliti niti biti neozbiljan, jer nikad ne znate šta se sutra može dogoditi. Dakle, puni oprez, ponovo povjerenje u institucije države i ne želim jednostavno sudjelovati u toj vrsti debate koja neke stvari koje su opasne banalizira. On se poziva zapravo na taj policijski nalaz koji pokazuje. Nisam vidio policijski nalaz i ne znam i kako ga je on vidio. Dakle, to su sve pitanja koje morate usmjeriti na neke druge adrese. Ja to ne želim komentirati. Da, također je rekao da je dogovorena ta zaštita. Tko je dogovorio, što je dogovorio? A sad pitate predsjednika Sabora za zadaće koje imaju i SOA i policija. I oni koji se time bave, ja stvarno ne ulazim u tehničke načine kako oni odlučuju i kako nekome pružaju zaštitu kada procijene da je potrebno.